I ćao ljudi, i evo nas opet. I danas ću da vam pokažem sve knjige iz ultra zlatne kolekcije. Znači, ovaj video sam već odradio, ali nisam imao treću knjigu, Anđelinu Balerinu, pa ću sad ponovo da odradim. Prva knjiga je Pepa Prase, Pepine avanture. Sad, ovo je prva knjiga iz serijala, kao što je to ovdje piše ultra zlatna kolekcija. Ova knjiga je od Apsuta i od Blica i ovdje su činjenice o Pepi Prase, ovdje ima Đorđa. Ova knjiga ima 3 priče, to su Malena stvorenja, Beba Prase i rođendanska zabava Zoji Zebre. Prva priča je Malena stvorenja. Sada sve ove knjige su u malo lošem stanju. Ova ja mislim da je u najgorem jer sam najviše čitao kad sam bio mali. I ovdje piše kraj i ovdje je George. Onda Beba Prase. I ovdje piše kraj i ovdje je Pepa. I treća i zadnja priča, rođendanska zabava Zoji Zebre. I ovdje piše kraj i ovdje je Zoji Zebra. I ovdje su informacije. I kao što vidite, ova knjiga je iz 2011. Kao i sve ove knjige. Ima i reklame gdje piše... Sada znam da su ove knjige izašle u oktobru 2011. jer ima reklame na YouTube. Sada sljedeća knjiga je Garfield i društvo. Ovdje piše 2 i ovdje je Garfield. I ovdje su činjenice o Garfieldu. I na svim ovim knjigama piše ultra zlatna kolekcija knjiga za djecu. Ova knjiga ima 2 priče, to su Nadmudrivanje i Skrckani Krcko. Prva priča, Nadmudrivanje. Ovdje piše kraj i ovdje je miš. I druga i zadnja priča, Skrckani Krcko. I ovdje isto piše kraj i ovdje je isto miš. I onda ovdje su informacije ponovo i piše da je ova knjiga iz 2011. Sada treća knjiga je Anđelina Balerina, prvi dan u novoj školi. Sada ovo je knjigu nisam imao pre zato što sam ovo poručio sa interneta pre 2 nedelje. Ovdje imaju činjenice o Anđelini Balerini. Ova knjiga i Benny Holly imaju samo jednu priču. Ne znam šta se desi u ovoj strani.
I ovdje isto imaju informacije i isto piše da je knjiga iz 2011. I četvrta i zadnja knjiga je Benovo i Horno malo kraljevstvo Gastonova pećina. Sada, ova knjiga i Anđelina Balerina imaju samo jednu priču. Ovdje je dadilja šljivka. I ovdje isto imaju činjenice o likovima iz Benny Holly. Ovdje piše naslov, na Anđelina Balerina nije. Ovdje ima greška gdje Holly ima Benove uši. Ova strana se malo zalepila. I izgleda ovo. I ovdje isto piše informacije i piše da je knjiga iz 2011. I to je to. Hvala na gledanju ovog videa. Ako vam se svidio, ostavite like, share i subscribe.